prije nego što su stari članovi uprave INE uopće i pomislili očito na ostavke, odustaju vodi koji su predloženi za nove članove INE. Čuli smo da je jedan od jučer predloženih kandidata odustao već. Kako komentirate? Pa možda to ima veze s tim da se potvrđuje ona činjenica koja je svima koji malo bolje prate događanja u INI već odavno poznata. To je da ova vlada očito vodi jednu ne samo korumpiranu, nego i veleizdajničku politiku, jer nakon onog maila ministra Ćorića koji je izašao u javnost, koji je poslan 12.12.2018. godine, gdje je naloženo zatvaranje Sisačke rafinerije, sad imamo i nove informacije da je to naloženo od strane samog premijera na vladi. Tako da, valjda ljudi s integritetom ne žele ni biti predstavnici ove vlade u upravi INE. Moguće da je to razlog, ja ne znam razloge odustajanja ovog gospodina. Iz SDP-a dolazi za sad samo ideja, ne još inicijativa o osnivanju istražnog povjerenstva vezano uz aferu INA, pogotovo nakon poslovnih objava o kojima ste vi sada govorili. Ako dođe ta inicijativa, to će MOST podržati? Mi ćemo to podržati, ali vi morate znati da za osnivanje istražnog povjerenstva trebate 76 ruku, dakle oporba ne može osnovati istražno povjerenstvo, može na njemu inzistirati. U jeku one najveće krize oko Agrokora, kada su vladajući bili pritisnuti, oni su morali pristati da pokažu, evo pred javnošću, da pristaju na istražno povjerenstvo. Uskoro su ga ugasli, sjetite se da su predložili kao svjedoke ljude koji nisu imali nikakve veze sa samom aferom, pa sam ja morao Manuliću šaputati na uho i ostalima, dakle, koji uopće nisu bili vezani u samu aferu. Tako da, mislim da od toga neće biti ništa, mi možemo to kao oporba tražiti, ali ono što ćemo napraviti sigurno, to je da ću na antikorupcijskom vijeću već sutra u 11 predložiti javna saslušanja vezano uz ovu temu, ne samo možda korupcije u INI, nego korupcije u svim našim javnim tvrtkama. Predložit ću da se kao svjedoci pozovu bivši i sadašnji članovi uprave INE koji još uvijek nisu dali ostavke, članovi nadzornog odbora, ministar Ćorić, ministar sadašnji Filipović, znači bivši ministar Ćorić i još neki akteri, a osim toga javili su mi se i određeni zviždači iz INE koji imaju saznanja o tome kako se manipuliralo ne samo sa plinom nego i sa gorivom unutar INE. Tako da evo, mislim da nas tu neće moći zaustaviti, oporba tu ima većinu, a ako oporba to podrži, antikorupcijsko vijeće će biti tijelo na kojem će se ova tema otvoriti. Znači na vašim saznanjima možda ova milijarda nije sve? Pa mi ova milijarda sigurno nije sve. Dakle, ono što se otkrije nikad nije sve. Dakle, sasvim je jasno da se INA sustavno potkrada, ali ono što je najgore u svemu je da je očito to rađeno uz asistenciju Mađara, ali uz nekakvo prešutnu suglasnost, ajmo tako reći, hrvatske vlade. Dakle, nevjerojatno je da Hrvatska postavi ljude upravu, da ti ljudi upravi ništa zapravo ne rade i onda se sad premijer čudi zašto oni se ne javljaju, zašto nisu dali ostavke. Da sam ja premijer, oni ne bi 24 sata izdržali na čelu uprave. Država ima mehanizam. Pa evo je gospodin Niko Dalić, njegova žena je u upravi Podravke, tako? Jel to predlažete ucijeni? Pa predlažem sve što je na raspolaganju. Ja bi se kao premijer koristio svim za ostvarenje hrvatskih nacionalnih interesa. Mislite li da će uspjeti vlada riješiti da smijeni člana uprave bez da im se plaća? Pa ako to vlada ne uspije, onda nisu zaslužili uopće, dakle, da se zovu vladom. Znači, vlada ima sve mehanizme. I vlada može utjecati na te ljude, posebno na ljude koje je postavila upravu INA. To su smiješne priče. Možda sam već kratko, dakle, premijer je ponovno jučer prozvao između ostalog nas i MOST za dodatno podgrijavanje eksplozivne atmosfere i za radikalizaciju društva. Jedini koji sustavno rade, nažalost, na radikalizaciji društva su oni koji provode i koji zapravo
dopuštaju korupciju, ako je već sami ne provode, to je ova Plenkovićeva korumpirana klika. Čuo sam tu izjavu gdje je spomenuo baš MOST kao, kao političku opciju koja zapravo svojim izjavama radikalizira situaciju u društvu, ali onda kada je premijer nabrajao izjave političara, nije nabrojao niti jednu iz MOST-a, jer mi ipak pazimo što pričamo i kako govorimo. Neke izjave koje su došle od strane opozicije, ja ne bih mogao potpisati, niti bih na taj način izrekao. Tako da i oporba bi morala pripaziti da ne daje materijal vladajućima i Plenkoviću za, za ovaj stvaranje te nekakve priče kako je oporba odgovorna za situaciju u kojoj se nalazi HDZ. Ljudi ne bi vjerovali oporbi da se stvarno ne događaju koruptivne radnje, da nije nestala milijarda u INI, da nije otišlo, ne znam, desetak i nešto ministara zbog korupcije, tako da bi to bile sve prazne priče. Vi imate, zapravo nemate kao saborsko tijelo nikakve mehanizme da privedete na ova javna svjedočenja one koje... Dakle, onaj ko ne dođe, smatrat ćemo ga krivim. Onaj ko se boji izaći pred hrvatsku javnost, reći što je radio upravi INE pred Hrvatski sabor, koji zapravo je najviša institucija u ovoj zemlji, taj za mene sam o sebi govori kakva je njegova uloga u ovoj aferi. Onaj ko je čist, doći će odgovoriti na pitanja i zapravo razjasniti situaciju. Članovi uprave INE ne reagiraju na poziv premijera koji je tamo postavio da daje ostavke, zašto mislite da bih vama došao? Ovako, doći će. Ako ne, ovi iz nove uprave, doći će neki iz stare uprave INE. Tako da, već sam to dogovorio. Biće zanimljivo na antikorupcijskom vijeću. Vidjet ćete sve, sutra je prva sjednica, za 7 dana idemo ponovo, bit će sigurno zanimljivo na antikorupcijskom vijeću. Hvala.